Pod stoljetnim krošnjama perivoja kralja Tomislava ponovno se uživalo u vinima i umjetnosti. Ono najbolje što Osijek, Slavonija, Baranja i Podunavlje mogu ponuditi našlo se u čašama s kojima se nazdravljalo i slavio život. Oni iskusni kažu da u piću bogova treba uživati u svako doba godine. Imamo zimska vina, ljetna vina, koja su laganija, koja su svježija i sve ostalo. Ne znam, ja nekako uvijek volim Ejheć da pite ono što vam se sviđa i ono što vam paše. Također u svako odejheđeno jelo pite ono što vama paše. Često na manifestacijama na stehaže u zadnje vrijeme nešto slatko. Ja sam još uvijek više za suha vina, sva suha, odležana, malo jača vina. Proizvodnja vina donosi mnoge izazove na koje treba moći i znati odgovoriti. Svaka godina je posebna, pa tako i ova. Kad još nisam bio aktivan u ovim poljoprivredno-proizvođačkim poslovima, nisam vjerovao da to može biti tako, da s vama je svaki dan riskantan, vi ne znate što se može svaki dan dogoditi, no evo, ja vjerujem uz Božju pomoć, ali u zaštitu velikog i moćnog Dunava, berba nam se približava, grožđe je izuzetno dobro, lijepo napreduje, doći će nam ranije, tako da naravno, godišnji odmori su onda malo pomjereni upravo zbog toga, no naravno nama je u interesu da grožđe bude zdravo i da ga bude što više. A onda će biti i više vina, mnogima omiljenog pića što se vidjelo i na večeri vina i umjetnosti, za koju vlada veliko zanimanje, pa je tako manifestacija održana i u petak i u subotu za kraj vinskog mjeseca Osječko-baranjske županije. Poklekli smo pritiscima, evo ukratko, s obzirom da svaki put kad imamo večer vina i umjetnosti koja se tako zove u jednini, zato što je označavala druženje u tijekom jedne večeri, odlučili smo ovaj put malo probati s obzirom da ima dosta gostiju u gradu i ponuditi sadržaj koji traje dva dana. I evo, mislim da smo i dobro napravili s obzirom na broj gostiju. Omiljena destinacija i omiljena manifestacija svih u gradu Osijeku, ali i puno šire. Znamo i sami da manifestacije iz godine u godinu privlače sve veći broj ljudi, a iz godine u godinu naša turistička zajednica i turističke zajednice na području naše županije trude se osmisliti i provesti što više manifestacija. One zaista jesu pokazale da privlače sve veći broj ljudi. Turističke brojke potvrđuju rast. Sezona na kontinentu traje cijele godine, a ljetni mjeseci su sve bolji. Sad bilježimo 10% rasta i u dolascima i u noćenjima. Neke mikrodestinacije više, Osijek dominira naravno i to je trend koji očekujemo da će se držati do kraja godine. 10% je nešto čim stvarno možemo biti zadovoljni. Imamo zaista razloge i atribute za privući goste u našu županiju, što i same brojke pokazuju iz godine u godinu, iz mjeseca u mjesec, da smo sve bolji i bolji i sve privlačniji i privlačniji kako domicilnim, tako i inozemnim turistima. Posebno je privlačan ovaj vinsko-kreativni program koji je privukao domaće posjetitelje, ali i goste iz Njemačke koji su se vratili u grad na Dravi. Onda smo uvijek išli autom, sad isključivo biciklom, kružimo tu okolo i ovo je naravno dobar završetak za svaku turu na večer, popit malo vina, odlično. Vina dobra? E, vina dobra, da. Ali tek smo počeli, ne znam do kud ćemo stić. Ova fešta je za 10. Mi smo prvi put ovdje, tako da je stvarno zanimljivo i planiramo možda opet da dođemo. Probali već vino? Jesmo, probali smo 3 do sada i stvarno je sve prefino, stvarno. Neke preferencije? Joj, nemamo. Mi nismo baš toliko kao da pijemo vino baš toliko često, ali eto, probali smo i sve nam se do sad dopalo. Napokon se nešto u gradu događa. Mislim, uvijek se događa ljeti, tako da ljeto u Osijeku prekrasno. Prekrasnom se tako pokazala još jedna večer vina i umjetnosti koja posjetitelje već 12 godina vodi na putovanje kroz čaroliju okusa, kreativnosti i zvukova koji pozivaju na uživanje.